Kako se glasa? Prema Zakonu o lokalnim izborima, ako se na dan izbora nalazite izvan mjesta prebivališta, nećete moći izaći na birališta i glasati. Biračka mjesta otvorena su od 7 do 19 sati. Ukoliko vam je isteklo važenje osobne iskaznice, moći ćete glasati tek nakon što na izborni dan preuzmete potvrdu za glasanje u nadležnom uredu za opću upravu. Na lokalnim izborima zaokružuje se samo jedan redni broj ispred naziva liste ili jedan redni broj ispred imena kandidata, za primjerice gradonačelnika. No, na ovim izborima ne može se glasati preferencijski za pojedinog kandidata unutar liste. Listići moraju prethodno biti pomiješani, tako da nisu složeni po uzastopnim serijskim brojevima, te postavljeni lepezasto licem okrenutim prema dolje, tako da se ne vide njihovi serijski brojevi. Birač nema pravo sam uzeti glasački listić, nego mu član biračkog odbora uručuje jedan od listića. Na izborima za općinsko ili gradsko vijeće te županijsku skupštinu primjenjuje se razmjerni sustav, to jest svaka lista će dobiti približan broj mandata razmjeran osvojenom broju glasova, prema Dontovoj metodi preračunavanja glasova u mandatu. Ako niti jedan kandidat za načelnika, odnosno gradonačelnika ili župana, ne osvoji više od 50% glasova svih birača koji su glasali, onda se u drugom krugu izbora, 4. lipnja, bira između dvoje kandidata s najvećim brojem glasova u prvom krugu, a pobjeđuje onaj koji dobije veći broj glasova.